U simboličnih, kako je poručeno, 5 do 12 okupljeni članovi braniteljskih udruga, rodbina i prijatelji uhićenih te ostali građani željeli su na miran način dati potporu kako ovoj petorici Hrvata, tako i njihovim obiteljima. U javno pročitanom pismu posebice istaknuto kako je jedan od ciljeva poručiti kako nitko nije kriv dok mu se to ne dokaže. Ovaj skup koristimo kako bismo uputili poruke javnosti u BiH i hrvatskim političkim predstavnicima, kojima ovim putem poručujemo da je hrvatskom narodu u središnjoj Bosni odavno došlo 5 do 12. Uhićenje petorice pripadnika HVO-a u ponedjeljak je kap koja je prelila čašu nezadovoljstva odnosom prema hrvatskim braniteljima. Prije svega želimo poručiti da ne sumnjamo u neovisnost pravosuđa u BiH, za koje smo uvjereni da će postupiti po izvedenim dokazima i činjenicama. No, sumnjamo da je bilo potrebe za ovakvim načinom, da nije bilo potrebe za ovakvim načinom privođenja. Uvjereni smo da bi se svaki od petorice uhićenih dragovoljno odazvao pozivu suda i krenuo s dokazivanjem svoje nevinosti. Bespotrebno demonstriranje sile samo izazvalo revolt i ogorčenje nas branitelja kao i većine građana Kiseljaka pa i šire, jer mi i naše obitelji sigurno nismo zaslužili da nam se u 5 ujutro još pod okriljem noći upada u domove i traumatiziraju naša djeca. Hrvatske političke predstavnike upozoravamo, a ujedno i ohrabrujemo da se glasnije i jasnije zauzmu za prava hrvatskih branitelja koja se sustavno krše godinama. U proteklih 20 godina hrvatski branitelji središnje Bosne pred raznim sudovima od Haga do Sarajeva i Zenice osuđeni su na više od 200 godina zatvora. Je li to cijena našeg opstanka u središnjoj Bosni? S druge strane, oni koji su nas držali u okruženju punih 15 mjeseci, počinivši stravične zločine nad hrvatskim braniteljima i hrvatskim civilima, ili nisu procesuirani ili su osuđeni na minorne kazne zatvora. Podsjećamo na činjenicu da u središnjoj Bosni da je stradalo preko 3.500 branitelja, kao i više stotina civila, te prognano preko 150.000 Hrvata iz svih srednjobosanskih općina od Bugojna, Travnika, Kaknja, Vareša, Zenice, Viteza, Novog Travnika, Busovače, Fojnice i Kiseljaka. Prošlo je skoro 20 godina. Prema tome, svi smo mi tu. Niko nije nikog držao. Imamo mi svi državljanstvo vojno, pogotovo mi koji smo ranjeni za vrijeme toga rata. Imam. Što se to boje da će neko pobjeći? Ma neće, mi smo tu. Nismo mi krivi ni za što, nismo mi ni izazvali rat. Bili smo u okruženju, godinu i pol dana. Morali smo se braniti, šta smo trebali dignuti ruke da nas pobiju. Pročitanim pismom upućena je poruka hrvatskim političarima u BiH da se zamisle nad ovim činjenicama i hrabro stanu u obranu hrvatskih branitelja i hrvatskog naroda središnje Bosne, bez koje, kažu, ne bi imali danas koga predstavljati. Ja sam iznenađena da tužiteljstvo nije obavijestilo Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine o tome da postoji opravdana sumnja sa njihove strane kad je u pitanju naš pripadnik oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Mislim i osuđujem način na koji je gospodin Miloš, naš dočasnik, uhićen, prije svega jer čovjek nije kriminalac, ne prometuje drogama, ne prometuje ljudima i do sad je bio u misijama mirovnim, prošao je određene kontrole, tako da sam ja jako iznenađena, a više sam iznenađena, znači, postupcima na koji je način izvršeno, znači, uhićenje. S druge strane, što sam još razočarana, i kao osoba i kao nekadašnji pripadnik Hrvatskog vijeća obrane. Pošto je 2014. izgleda izborna godina i neki su pokušali, ja ovo ponekad mogu shvatiti, ovu aktivnost, možda već početak predizborne kampanje pojedinaca, nadam se da nije. I nadam se da će ti ljudi uskoro izići iz pritvora i da će im se dokazati da nisu počinili ratni zločin. Naravno, osuđujem svaki ratni zločin, prvo da se to zna, znači ne osuđujem
odnosno ne opravdavam nikakav kriminal, ali način na koji se neke stvari radi djeluju mi tendenciozno, uzmajući u obzir i borbu, obzirom da predstavljam Odbor za branitelje Hrvatskog vijeća obrane, već dugi niz godina borimo se da se ne kriminalizira Hrvatsko vijeće obrane, da se pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane ne oduzmaju prava što radi HELS, i tako dalje, i tako dalje. Ne provode se odluke Ustavnog suda i onda postavlja se pitanje ko upravlja ovom državom. Ja sam u tom smislu razočarana vladom federacije, razočarana načinom na koji se neke stvari rade i ja očekujem da će se poštivati Ustav, pravo i ljudsko pravo čovjeka. Nakon pročitanog otvorenog pisma svi okupljeni su se mirno razišli.